Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u Brod kulture. Evo što donosimo. Dom u kojem je Ivana Brlić-Mažuranić napisala neke od najljepših bajki ikada, sva vrata konačno otvara za javnost. Naime, svečanim otvorenjem koje je održano protekli tjedan, Slavonski Brod je konačno dobio novu turističku atrakciju posvećenu očuvanju i prezentaciji kulturne baštine te uspomene na poznatu brodsku spisateljicu. U obilasku je bila Franciska Kohon. Ovo je radni stol za kojim je nastala većina najpoznatijih djela Ivane Brlić-Mažuranić. Smješten je u jednom od dva salona Brlić na prvom katu njihove obiteljske kuće u Slavonskom Brodu, koja je danas otvorila vrata za javnost. Preživjela je tri rata i veliki potres, ali zasjala novim sjajem nakon cjelokupne obnove. Stan Brlić sastoji se od salona, spavaće sobe, dječje sobe te knjižnice. U knjižnici Brlićevih sam pronašla nagnuća za sve ono što ću u životu postići. Upravo u tome je važnost ovoga mjesta koje sadrži sav autentičan namještaj i inventar iz vremena kada je živjela i pisala Ivana. U ovoj kući provela je više od 40 godina, a kako sve to izgleda prilikom svečanog otvorenja mogli su saznati i prvi posjetitelji. U svakoj sobi, dakle i u malom i u velikom salonu, u knjižnici koja je bila centar zapravo kulturnog života Broda tog vremena, pa i u spavačoj sobi zaista se može naći mnoštvo detalja što prekrasnog namještaja koji je izvrsno restauriran, što uporabni predmeta koji će, vjerujem, zapasti za oko posjetiteljima. Međutim, Stan Brlić tek je dio priče koja nosi ime Interpretacijski centar Ivana Brlić-Mažuranić. Riječ je o projektu s kojim se započelo još 2011. godine otkupom kuće. 2016. godine smo već ovaj prvi dio namještaja poslali na restauriranje, tako da smo dobili original namještaj na kome, kažem, i pisala sva djela, ali i živjela Ivana Brlić-Mažuranić i cijela njena obitelj. Onda smo kandidirali prema europskim fondovima, uspjeli smo ući u ITU mehanizam, jedan od sedam gradova, i jedan od projekata je bila i rekonstrukcija i obnova kuće Ivane Brlić-Mažuranić. Interpretacijski centar, znači Ivane Brlić-Mažuranić, projekt je vrijedan 16 milijuna i nešto tisuća kuna, od toga 85% ili 13 milijuna i 600 tisuća kuna su bespovratna sredstva Europske unije. Veliki ovo ističe Duspara bio pothvat, jer rekonstruirati sve kako je nekada bilo nije bilo nimalo lako. Najveći problem je bio u stvari obnoviti, recimo, ove kaljeve peći. Ova peć iza mene, u stvari ona legendarna peć iz koje su domaći iskakali kad je Ivana pisala svoje djelo. Je tu više nemate majstora, uspjeli smo pronaći jednoga u Hrvatskoj koji je obnovio, jer ovdje su tri peći koje su obnovljene. Fotografije, posuđe, nakit, odjeća, na ovom mjestu dio je Ivane, a tradicija spojena s modernim. Ostvarena je ovim projektom i jedna neostvarena Ivanina želja, uređenje potkrovlja. Ovo je njen nedosanjani san. Pošto je tu omogućeno multimedijom i svim drugim potrebnim što će biti još dorađeno, ovdje će se moći održavati ono o čemu je ona uvijek sanjala. Oživjet će i prizemlje kuće. U izložbenom prostoru u kojem se sad nalazi izložba o povijesti obitelji Brlić, kanimo od početka iduće godine krenuti sa našim redovnim izložbenim programom. Naravno, mislilo se i na najmlađe, tako da u onom centru za posjetitelje, ulaznom dijelu, uz to što će se moći kupiti suveniri vezani uz Ivanu Brlić-Mažuranić, obitelj Brlić kuću i uz njena književna djela. Bit će i različite radionice, kvizovi što za djecu, što za odrasle. Prostor pruža velike mogućnosti. Uređeni su i podrumski prostori, osmišljena web stranica, aplikacija.
i sada sve čeka prve posjetitelje. Prostor i ova kuća je nešto što bi trebalo sad živjeti, po čemu bi grad trebao biti privlačan za i turiste, kažem, ali i za školsku djecu. Jer bilo bi sad dobro, kao što smo nekad pričali za bazene, da se u kurikulum ubaci da se bazeni obilaze, odnosno da djeca već u drugom, trećem razredu nauče plivati, da ne bude problema. Isto bi tako bilo dobro da krenemo od Broda i od Brodsko-posavske županije, da djeca imaju obvezu doći obići kuću Ivane Brlić Mažuranić, obići spomen dom Dragutina Tatjanovića, jer to je nešto što nema nijedan grad, to imamo mi. Ovo je bit da je sve autentično i da je perfektno obnovljeno i da se dokazalo da je kuća Brlić izdržala sve, cijelu prošlost koja nije uvijek bila sjajna, pa će tako i dugo u budućnosti. U spomen na najpoznatiju brodsku spisateljicu. Nastavak Brodskog glazbenog ljeta ponudio je nezaboravni koncert za ljubitelje instrumentalne glazbe. Na platou ispred kazališno-koncertne dvorane nastupili su dobro poznati dvojac Naš Brođanin, Filip Novosel, Tihomir Hojsak te Teodozij Spasov, bugarski džez glazbenik. A kako je bilo, zna Ivan Čalić. Hrvatska i bugarska etno glazba izmiješale su se na pozornici ispred kazališno-koncertne dvorane Ivana Brlić Mažuranić. Jedinstven spoj sada već stalnih izvođača na Brodskom glazbenom ljetu, dua Hojsak i Novosel, te bugarskog glazbenika Teodozija Spasova oduševio je brodsku publiku. Uvijek je u Brodu lijepo, uvijek nas tu jako lijepo ugoste, ako možemo reći ugoste, jer ja sam naravno ovdje domaćin i tako se i osjećam. I onda meni posebna mi je privilegija kad u Brod uspijem dovući neko ovako veliko glazbeno ime kao što je Teodosij Spasov, evo zaista možda čak najveći muzičar s kojim smo imali prilike surađivati do sada. Stvarno volim dolaziti u Brod, zato jer ne samo što je Filip iz Slavonskog Broda, mislimo da imamo jednu posebnu konekciju sa ovom publiku i stvarno se nas voli. I ne znam koja je sad već ova godina za redom disviramo i svakog gosta koje smo doveli, njima je bilo to sve super i odmah nakon tog koncerta kažu šta ćete nam dovesti druge godine. Ove godine smo stvarno toliko impresionirani sa našim idolom od djetinjstva što je on pristao doći u Hrvatsku. Za bugarskog glazbenika bio je ovo poziv koji se ne odbija, posebice nakon odličnih nastupa hrvatskog dua u Bugarskoj. Prije nekoliko godina dobio sam poziv za snimanje s ovim odličnim hrvatskim duom. Nakon toga pozvao sam ih na Međunarodni jazz festival u Bugarskoj koji organiziram. Održali su sjajne koncerte u tri bugarska grada. Tako da nisam oklijevao kada sam dobio poziv da nastupim ovdje s njima. Kako kažu glazbenici, cijeli koncert je osmišljen kao spajanje hrvatske i bugarske etno i tradicijske glazbe. Večeras je na repertuaru program koji smo složili, koji je kombinacija znači naših autorskih stvari kao i Teodosijevih autorskih stvari. Ali isto tako bit će tu i nekakih, ajmo reći, tradicionalnih hrvatskih pjesama, ali i tradicijskih bugarskih pjesama i napjeva, gdje je Teodosij stvarno majstor koji je tu glazbu, cijelu Bugarsku zapravo proslavio, ajmo to tako reći, u svijetu. Drago mi je da će publika Slavonskog Broda vidjeti neki po prvi put kaval, jednu ovako recimo verziju pastirske frule i imaju sreću što danas vide znači najboljeg na svijetu kavalistu Teodosija. I spojili smo njegovih pet stvari, naših pet, i jednostavno smo kliknuli na prvu. Mislim, to je jednostavno jedan jezik, kako da kažem, dok znaš svirati, odmah to na prvu ide. Jer sličnosti između hrvatske i bugarske tradicijske glazbe postoje. Ima jako puno dodirnih točaka, evo, pa samo kad pogledamo recimo instrument koji ja sviram, dakle tambura, tamburu možete naći i u Hrvatskoj, ali i u Bugarskoj. Tamo se ona nešto drugčije štima, nešto drugčije izgleda, drugčija je tehnika sviranja, ali se isto tako zove tambura. A iza Filipa i Tihomira još je jedna uspješna godina. Radilo se poprilično od zadnjeg nastupa prošlog ljeta. Pandemija nas je dosta zaostavila u našem ovakvom planu sa sviranjima, nas nije zaostavila na... Stvorili smo jedan četvrti album Traditional Songbook koji promoviramo 10. mjeseca i
dok je prestao taj lockdown, recimo ova godina je počela stvarno jako dobro, vidimo da nas ljudi nisu zaboravili i evo, cijelo ljeto nam je stvarno puno. A nije ih zaboravila ni brodska publika, željna malo drugačijeg zvuka i ovog jedinstvenog spoja. U nastavku odlazimo na jednu posebnu izložbu. Riječ je o putujućoj grupnoj izložbi Neustrašive žene. U fokus stavlja ilustraciju i suvremene hrvatske ilustratorice, te kroz portretirane žene ukazuje na značaj i ulogu žene u hrvatskoj povijesti i sadašnjosti. Evo priče. Josipa Lisac, Jadranka Kosor ili Zrinka Cvitešić dobro su poznate Hrvatice. Ali znate li tko je primjerice bila Mara Matočec? Ona je prva hrvatska političarka i jedna od ukupno 100 žena koje su promijenile Hrvatsku, čime je zaslužila mjesto u jednoj posebnoj izložbi. Riječ je o putujućoj grupnoj izložbi ilustracija pod nazivom Neustrašive žene, koja istovremeno u fokus stavlja sam medij ilustracije i suvremene hrvatske ilustratorice, ali i sve one žene iz naše povijesti i sadašnjosti, tako da na ovoj izložbi ćete moći vidjeti i saznati koja je bila prva hrvatska liječnica, koja je prva Hrvatica koja je vozila automobil, prva hrvatska pilotkinja, znanstvenica, prva hrvatska jazz pjevačica. Izložba je doputovala i do Slavonskog Broda, a Brođanima će vjerojatno biti drago čuti da su svoje mjesto među neustrašivim ženama zaslužile i Ivana Brlić-Mažuranić te Mija Čorak-Slavenska. Nisu sve žene stale i dapače bile vrlo izazovna i odgovorna uloga kako ih selektirati. Mislim, postoji leksikon 500 značajnih hrvatskih žena, tako da je ovo nekako najuže i naravno subjektivna selekcija. Ova priča započela je na inicijativu Ivane Glavaš-Bakije, koja je ilustracije pretočila u putujuću izložbu. Izložba obuhvaća ukupno 100 ilustracija. Ilustracije su zapravo zastupljene u dvije publikacije koje su u izdanju Iris i Lirike izdavačke kuće, a napisale su ih spisateljice Tatjana Barat i Rozi Kugli. Kako je istaknuto, namjera ove izložbe nije prikazati žene kao superiornije, već jednako vrijedne i ukazati na njihove neporecive uloge i doprinose tijekom hrvatske povijesti i sadašnjosti. Ova izložba nema neki feministički predznak, to moram reći, nego jednostavno želimo te žene koje kroz povijest možda nisu bile u fokusu jer se nisu smjele od početka obrazovati, nisu imale pravo glasa, da stavimo akcent i možda da ispravimo tu nepravdu i malo više stavimo fokus na njih. I htjela bih istaknuti da ono što je važno kod ovih žena, da one nisu samo sebe realizirale u struci u kojoj su djelovale, nego su imale tu nesebičnu potrebu širiti svoje znanje i prenijeti drugim generacijama. Izložba zato ima i edukativni karakter, ali naravno i likovnu vrijednost. Autorice su također žene, njih ukupno 23. Riječ je o zaista značajnim hrvatskim ilustratoricama koje su osvajale i nagrade i etablirane su i u inozemstvu, ne samo u Hrvatskoj. Neke od njih ćete odmah prepoznati po njihovom specifičnom likovnom rukopisu, a ova izložba sa likovnog aspekta je zanimljiva zato što zastupa tehnika od nekakvih klasičnih tuš, pastel, akvarel, akril, pa do digitalne ilustracije koje evo danas vjerujem zanimljiva i mladoj populaciji. A kada ste već spomenuli Ivanu Brlić-Mažuranić, imamo tu i Margaretu Peršić koja je doslovce oblikovala lutke i cijeli taj njihov svijet okolo i onda ih je fotografirala. Tako da djeca kroz ovo zapravo mogu vidjeti i širinu djelovanja u mediju ilustracije. Publika koja je došla na otvorenje u Slavonskom Brodu također je većinom bila ženskog spola, uz izuzetke. Zaključak glasi kako je riječ o jedinstvenom projektu koji je posvećen uvidu i ukazivanju na ulogu i značaj žene u oblikovanju svih segmenata naše stvarnosti. Nije lako biti premijer, nije lako biti predsjednik, ali je biti premijerka i predsjednica još puno teže. Ilustracije ovih iznimnih osobnosti moći će se razgledati do kraja srpnja. U
malom slavonskom selu Lovčić na području općine Brodski Stupnik nema puno stanovnika, njih tek 30-ak. No selo živne više struko većim brojem svojih povratnika i gostiju u svečanim prigodama, među kojima je unazad 8 godina i obilježavanje postavljanja stope Svetog Martina pokraj srednjovjekovne grobljanske crkvice. Bilo je tako i prošlog vikenda, priču iz Lovčića donosi nam Ivica Vlašić. Nema ih puno, ali kad se okupe zajedno s brojnim gostima oko svoje drevne grobljanske crkvice Svetog Martina, žitelji ekoetno sela Lovčić prirode slavlje za pamćenje. Bilo je tako i o 8. obljetnici postavljanja stope Svetog Martina, sveca iz ranokršćanskih vremena, za kojega se vjeruje da je kao vojnik hodočasnik prolazeći Europom hodao i lovčićkim stazama. Njemu u častom kraj srednjovjekovne romaničke crkvice koja datira iz 1167. godine, u ljeto 2014. postavljen je kameni postament s otiskom stopala Svetog Martina, simbol povezanosti svih mjesta s tradicijom štovanja ovoga sveca. Samo naselje Lovčić s time dobiva jednu novu dodatnu dimenziju, novu vrijednost i mi pokušavamo svake godine to dodatno valorizirati, odnosno revitalizirati na neki način u turističke svrhe sada zajedno sa turističkom zajednicom Meridijana Slavonika i svake godine se prisjetiti kako smo postavili tu stopu Svetog Martina na to jedno obilježje i unijeli jedno malo selo, jedno malo naselje Lovčić iz općine Brodski Stupnik u jednu jedan veliki itinerar kulturne rute mape Svetog Martina koja se proteže diljem Europe. U Hrvatskoj imamo 18 takvih postava, čije lokacije pripadaju velikom europskom putu via Sancti Martini. Uz turističku i kulturnu ima to i svoju duhovnu dimenziju. Koja okuplja ljude, ponajprije u slavljenju Euharistije, međusobno druženje, izmjenjivanje onih duhovnih i životnih iskustava koja čovjeku daju uvijek novu snagu za život, da čovjek vidi kako je, gdje je, što je i to je ponajprije za Lovčane Sveti Martin koji okuplja, daje ponovno novu snagu i poticaj za život. A kako trebamo živjeti, svojim primjerom milosrđa prema bližnjemu u potrebi pokazao nam je tada vojnik Martin, podsjetio je u misnoj propovjedi odvorački župnik veličasni Kalmar. Sveti Martin je najpoznatiji po tome što je upravo svoj plašt vojnički, dok je bio dakle vojnik, što je podijelio, dao pola plašta, predali, dao siromahu koji se sprzavao. I to je bila jedna gesta koja je pokazala što je u stvari kršćanin mora biti prije svega. Znači, ako nemaš srca za druge, ako drugima ne prepoznaješ one koji su potrebiti, ako drugima ne prepoznaješ Krista, onda je cijelo kršćanstvo u stvari promašeno, uzaludno i nema više smisla. Osobito je to važno imati na umu u današnjim vremenima otuđenosti, sebičnosti i egoizma, upozorio je velečasni Kalmar, a stopu Svetog Martina nazvao putokazom međusobne ljudske povezanosti. Stopa znači nekoga slijediti na njegovom putu. Prema tome, ako Martinu imamo, onda ga ne možemo slijediti samo u vinskom dijelu, tako nego bi trebali upravo na tom dijelu, pogledaj svoje bližnje. Jer mi znamo i sami svi da mi imamo zapovjed ljubavi koja je u dva dijela, možemo reći. Ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjemu. Ali moramo uvijek imati na umu, kako reče jedan pametan čovjek, kaže, u raj ne dolazimo nikad sami. Uvijek dolazimo s drugima i preko drugih. Inače, jedan od inicijatora postavljanja stope Svetog Martina je udruga Eko Etno Selo Lovčić, koja okuplja 10 starijih mještana, lokal patriota i entuzijasta, a svima im je cilj očuvati od zaborava i zuba vremena njihovu višestoljetnu baštinu. Udruga već djeluje 15 godina, a stopa Svetog Martina je postavljena kada ima već 8 godina. I tako to sa ciljem da nekako osnažimo kulturni sadržaj sela, da unaprijedimo kao turističku destinaciju. Prepoznali su to i Europska mreža kulturnih centara Sveti Martin i Kulturni centar Sveti Martin Hrvatska, Brodsko-posavska županija, općina Brodski Stupnik, Župa Bučje, Turistička zajednica Slavonskog Broda i Institut za etnologiju iz Zagreba, koji su zajednički postavili stopu Svetog Martina u Lovčiću. U spomen tome činu se uz misno slavlje održava i društveno druženje, a pjesmom su ga uljepšale članice ženske pjevačke skupine Drumarice iz Brodskog Stupnika. Evo ovdje smo već, ja mislim, drugu ili treću godinu zaredom, kao što ste čuli, čast nije rekao da će nas prozvati pjevačicama od Svetog Martina, što nam je čast, samo nije upotrijebio mač da nas još malo da dobijemo tu titulu.
Ništa, evo, uvijek pokušavamo uveseliti i uljepšati sva kulturna događanja u našoj općini. A općina je u ovoj prigodi organizirala i edukativno predavanje Jasminke Iličić na temu biodinamika u proizvodnji i zaštiti povrća, što smatraju iznimno važnim u vremenu kada ekološki uzgoj hrane ponovno postaje globalni imperativ. I za kraj emisije Ivana Vrdoljak vodi nas na otvorenje izložbe Volim svoju županiju i ove godine predstavlja svo bogatstvo, raznolikost i ljepote Hrvatske, a sedmu godinu za redom organiziraju Hrvatska zajednica županija. Prvi puta domaćin otvorenja bila je Brodsko-posavska županija. Zbog zdravstvenih razloga Lidija je počela šetati, pa onda primjećivati različite detalje u prirodi i fotografirati ih. Tema je obično rijeka ili jezera, ribnjaci, ali sve ono u prirodi na što naiđem. A bavim se fotografijom amaterski unazad nekakvih 4-5 godina. Danas je jedna od njenih fotografija dio putujuće izložbe Volim svoju županiju otvorene u Slavonskom Brodu. Znači mi jedan moment koji mi je ovako zahvala sama sebi da sam napravila nešto. Ono, usput sam poslala sliku, nisam se nadala ničemu. Dio postava i Dejanova je slika kojom vjerno dočarava komadić ljepota Bjelovarsko-Bilogorske županije. U biti fotka je nastala slučajno. Bio sam u prolazu baš kraj tog izletišta i ono, kad sam ju fotkao i kad sam je prenesao na kompjuter, onda sam bio oduševljen. A čini se i članovi stručnog žirija. Ove godine birali su između više od 2000 fotografija pristiglih na natječaj Hrvatske zajednice županija. Boduju ih prema točno utvrđenim kriterijima, a iz godine u godinu konkurencija je sve veća. Uvijek je puno pristiglih radova i treba najprije odabrati baš onu grubi odabir napraviti. I onda kad je to sve selektirano, onda ovako onda se nađemo pred 2700 fotki. Pa onda opet. Dok se ne izabere najljepša predstavnica u svakoj županiji, jedan od češćih motiva koji vjerno prikazuje ljepote i lokalne posebnosti mjesta diljem Hrvatske te osigurava prepoznatljivost županije, nalazi se u prirodi. Zato što je u stvari prirodna ljepota i pejzaž nešto što razlikuje županije od županije i zato ljudi najčešće se love. Mislim da ove godine imamo relativno čak puno ljudi, makar kao siluete, i ovaca imamo ove godine. Ako krenete tamo od Iloka, od Vukovarsko-srijemske županije, pa završite skroz u Dubrovačko-neretvansku županiju, onda doista vidite koliko je Hrvatska jedna mala zemlja, a tako bogata sa svim svojim ljepotama, sa svim svojim različitostima, sa svim svojim kulturnim i svakim drugim različitostima koje su naše bogatstvo. Od ukupno 24 fotografije, najbolje su izabrane u dvije kategorije, prema ocjeni stručnog žirija i prema najvećem broju lajkova unutar aplikacije. Ovogodišnja novost su i fotografije snimljene dronom u zasebnoj kategoriji. S tim da smo ove godine više nekako, ja bih rekao, primar dali na nove društvene mreže koje puno jako koriste naravno i mladi, od Facebooka, Instagrama, tako da su mnoge ove u stvari fotografije dobile jako puno lajkova, jako puno su bile viđene i moram reći da sam se čak i pozitivno iznenadio koliko se ljudi zanimaju za tako lijepe fotografije naših različitih krajeva. Nakon Brodsko-posavske izložbe će posjetiti još nekoliko županija. Ovaj jedinstveni postav, kao i njegovi prethodnici, donirat će se jednoj ustanovi. Hvala što ste i večeras bili s nama. Doviđenja.